tunela. Ulaganju šetnji sa Nalom. Te stare kocke, stepenice. Nala voli da ganja mačke. A šta je interesantno? Ovdje žena ima ogromnu smokvu. Pogledajte kolika je. Nevjerovatno. Ogromna smokva i još uvijek ima smokvi. Ja veće drvo u Belgiji nisam vidio. Nevjerovatno velika smokva. I evo ga i psić. Zapravo dosta ljudi ima i smokve u dvorištima. Evo tu je još jedna. I predivno cvijeće, pogledajte kako je. Idemo Nala. Nala obožava svoju patrolu da izvrši, da pročita svoje SMS porukice.